Dobrodošli u 55 minuta kod Željke Markić. Drago mi je da ovih dana imam priliku predstavljati vrlo zanimljive goste, ljude koji se na ovim parlamentarnim izborima 5.7. u nedjelju natječu za vaš glas. Danas je moj gost, gospodin Miro Bulj, saborski zastupnik koji se već po treći puta natječe u 9. izbornoj jedinici. Miro, hvala ti da si našao vremena u ovo predizborno vrijeme, u velikoj si gužvi, obilaziš sva mjesta u svojoj izbornoj jedinici za koju kažeš da je pravi primjer kako su loše namješteno posložene izborne jedinice u Hrvatskoj. Hvala lijepo na pozivu, drago mi, iznimno mi je čast da mogu sa vama razgovarati o ovim ključnim problemima koje tište naš narod, naše građane. Naravno da ovi izbori, to jest izborna jedinica 9. je stvarno pokazatelj lošeg izbornog zakona, to jest da je to bila izborna jedinica koja pokaziva sve ono što je krojio Vladimir Šeks, Mato Arlović, u biti oni koji su nisu željeli dobro narodu. Prema tome, ja mislim da je vrijeme da poslije ovih izbora bilo tko da bude u vlasti, da je obavezan i dužan raspisati referendum 400.000 potpisa koje je prikupila inicijativa Narod odlučuje, odmah sutradan potpisati bilo tko kude sa HDZ-om, bilo kim u koaliciju, a ne bude im uvjet, jedan od uvjeta, da se raspiše referendum tih naših 400.000 potpisa naših građana koji je pljunio Lovro Kuščević i Josipa Rimac, naravno Andrej Plenković. Ja mislim da će to biti vele izdaja, poglavito udar na demokraciju, na naš ustavni poredak, na članak gdje se kaže, da se poziva da je vlast proizlazi iz naroda, a to je pravo na referendum i odlučivanje. Pa ti si, slažem se potpuno s tome i mislim da je ova, da većina građana u Hrvatskoj razumije da je jedna od nužnosti promjena izbornog zakona. Ti si sudjelovao u oba referenduma, za prvi referendum 2014. godine bio si koordinator, biramo zastupnike imenom i prezimenom, volonter, odrađivao ogroman posao sa Miljenkom Marićem koji je danas na tvojoj listi isto tako u 9. izbornoj jedinici, ali isto tako si, je tvoj sin bio jedan od koordinatora za ovu referendumsku inicijativu Narod odlučuje. Tako da slažem se, ali daj, molim te, za naše gledatelje reci kako izgleda tvoja izborna jedinica. Dakle, ti si iz Sinja i kako sad ti, otkuda ti trebaš zastupati sve birače, evo, građane? Pa to je dokaz, u biti Splitsko-dalmatinska županija je u 9. izbornoj jedinici je Ličko-senjska županija, Zadarska županija, Šibensko-kninska, znači 3 županije i dio Splitsko-dalmatinske županije bez Splita i vamo Solina i ovoga dijela, znači dole niže ide prema Metkoviću i Dubrovniku. Dakle, u principu Spličani, Imoćani, oni za tebe ne mogu glasati, iako si ti u Sinju. Zagora, nažalost, on napravda moja Zagora, za koju sam dao brojne amandmane, ne može glasati. Moji suborci, moja rod, koji živi u Solinu, Splitu, ne mogu glasati za mene, ali evo, ljudi koji su 250 km od mene, to je Brinje, ili ne znam još udeljenije. Pa da, koji su super i volimo naše Ličane, ali... Ja uvažavam Ličane, Lika je srce Hrvatske, ali ja mislim da treba mijenjati zakon, da treba birati ljude autoktonost područja, a to je sama inicijativa i tražila uz elektronsko i dopisno glasanje koje je vidljivo da je bio pun pogodak, poglavito u ovoj korona krizi, gdje vidimo manipulaciju u stožerokraciji od onih koje je Andrej Plenković očito, nažalost, stručnjake zajašio u interesu svome, a nikako u interesu naroda. Pa ova situacija je loša sa izgledom izbornih jedinica, to je jedna stvar, ovo što kažeš, isto je tako i Zagreb, podijeljen na 4 izborne jedinice, dakle, moj brat jedan živi u Zagrebu, u jednoj izbornoj jedinici, ja živim u drugoj, a moja svekrva živi u 3. izbornoj jedinici, a svi živimo u Zagrebu. Da, prema tome, ulica do ulice. Pa da. Ulica do ulice, a nismo u istoj izbornoj jedinici. Ali to je loše radi toga što zastupnik bi trebao zastupati interese. Prema tome, interes čovjeka koji živi u Brinju i čovjeka koji živi u Sinju ili u Imotskom nisu isti. Prema tome, to je jedan problem. A drugi problem na koji je ukazao Ustavni sud je to da su različit broj građana daje svoj glas. Prema tome, glas čovjeka u Zadru ili Splitu ili Zagrebu ne vrijedi isto. To je nepošteno. Tako. To je nepošteno da u 9. izbornoj jedinici imamo najviše stanovnika i da je najviše treba glasova za mandat u Saboru. Dok u manjim izbornim jedinicama treba puno manje glasova. To se radi od par tisuća glasova. Nije to mali broj. Znači, ovdje je nepravedno napravljeno.
Ja mislim, opet ponavljam, sve ono što je navedeno u referendumskoj inicijativi Narod odlučuje, da bi trebalo dati treba pred narodu biti, sa, čak je MOST nezavisnih lista kada je odbijena referendumska inicijativa, jer smo se mi potrudili, a i moje kolege, da dođemo do nevažećih potpisa. Vi ste ih zatražili tako, kao parlamentarna osobno, stranka, tako, da vi, jer nama nisu dali uvid iz Narod odlučuje, onda ste vi kao parlamentarna tako, stranka zatražili i nisu vam dali. Nama zastupnicima da. Koji su glasali, sad zamislite, za saborski zastupnici HDZ, SDP, ja ne znam ko sve, su glasali da se ne podrži inicijativa referendumska zbog takozvano 40.000 nevažećih potpisa koji nisu nama tili saborskim zastupnicima pokazati. Ti zastupnici su digli ruku za to, a mi smo tražili da nam pokažu nevažeće, pa ćemo vidjeti, možda se može ispraviti nešto, da. Moguće da postoje greške, ali 40.000 je nemoguće. Ne, prema tome, to je bilo lopovluk, to je krađa volje većine građana, to jest volje ljudi da odluči o nečeme. Ja mislim da ovo nije bilo čak pitanje, ni svjetonazorsko, pitanje ni livi, ni desni, ni ne znam. Ne, to je ovo je pitanje pravičnosti, poštivanja Ustava i onoga što bi trebalo u biti biti u demokraciji za koju smo se svi borili. Ali mi smo u Narod odlučuje pokazali još jedan problem, a to je ono što se sad na ovim izborima opet pokazuje kao, ja bih rekla, čak na očitiji način nego inače. Mi smo tražili da zastupnici nacionalnih manjina, za koje je cijela Hrvatska jedna izborna jedinica i koji ne ulaze sa istim brojem glasova kao drugi, da oni ne mogu odlučivati o vladi. Prema tome, to sada se opet vidi koliko svi i SDP i HDZ stalno računaju na tih 8 mandata predstavnika nacionalnih manjina. Ja se slažem, nije jednostavno. Nacionalne manjine su bogatstvo i svi ćemo naravno. Se složiti i trebamo ih gajiti kao nešto dobro. Ja živim sa tim ljudima. Veliki broj ljudi je bio u Domovinskom ratu sa mnom u profesionalnoj vojsci u 126. i 4. brigadi u MUP-u na početku. Veliki broj je ljudi nacionalnih manjina, poglavito srpske nacionalne manjine, bio u HOS-u. Tako. Znači, vrlo časni, pošteni ljudi. I ovo nije pitanje, ovo je pitanje pravičnosti. Ma naravno, jer nemoguće, pa niti jedna država u Evropi nema takav tako zakon. Tako i niti jedna. Evo, nažalost, Hrvati u Srbiji, na to sam upozoravao, nemaju sad svoga predstavnika u Narodnoj skupštini Srbije, ni Vojvodine, a prepušteni su teroru četnika Vučića, pokajnika, moramo reći, on se kaje da je bio četnik, a bio je četnik, naravno Šešeljov pomoćnik. To je novi termin. On je pokajnik, Vučić je, on je jer se uvijek on govori da nije, ja kad sam ga prozvao, on kaže da on nije bio. Mislim, svak, evo imamo bezbroj snimci, dok gdje on poziva te jadne ljude u Glini da da iđu na granice Srbije, da je to velika Srbija, da to nije Hrvatska, da su to tamo ustaše i tako, on strašio narod, huškao narod, ostavljeni su sudbini i Šešelja i takvi slični. Primjer imamo da u Republici Hrvatskoj, bez obzira što imamo sporazum iz 2005. o reciprocitetu, da u Srbiji nemamo znači predstavnika još Narodne skupštine. Ovdje se za jednu kunu koja se ulaže po jednom pripadniku nacionalne manjine, u Srbiji jedna kuna, u nas 37 puta se više ulaže i ovdje imaju, ne znam, 40-tak zamjenika, načelnika, gradonačelnika, 11 dožupana, 5-6 tajnika u ministarstvima ili zamjenika ministara. Tako da je to nepravedno prema hrvatskome narodu, a inače nema niti tako. Pa to je, ne moramo mi se ugledati na Srbiju, niti se trebamo ugledati, mi se trebamo ugledati na druge države u Europskoj uniji. Ja ne gledam na Srbiju. Međutim je činjenica isto tako da u drugim državama gdje su nacionalne manjine bogatstvo i nacionalne manjine ništa manje, mislim, evo, ima naših ljudi nacionalnih manjina u drugim državama. Imamo i problem mi, ali najmanje gledamo sebe, imamo problem Hrvata u Bosni i Hercegovini, gdje nisu nacionalna manjina, nego su konstitutivni narod, u biti gore se odnose prema njima nego prema nacionalnoj manjini u Republici Hrvatskoj. I taj odnos, nacionalne manjine su stvarno bogatstvo i ja tu i poruku poslati, jer sam rođen među tim ljudima. Pa naravno, biti si se borio za njih. Ali tako je, i on se borio više nego gospodin Pupovac. Apsolutno, ja obilazim te ljude. Pa da. Nažalost, Pupovac ih nije vidio. Boriš se za asfalt, za gospodarstvo, za sve. Pojedin u njegovo selo gdje je rođen Pupovac, on nikako nije bio sam kad su izbori. Ljudi žive vrlo teško, to je sirotinja, to je stariji ljudi. Kako zove to selo? To je selo kod Viljana Dojnih, dole u tome kruži. E, ja sam bio tu, pa tu u tome selu do njegovog trosku industrijsko se odlaže Crno Brdo, na koje se okazao, je li ikad bio, je li ikad spomenuo to, ja nisam to čuo. Ljudi teško žive,
na tim područjima. Naravno, žive tu teško i ljudi hrvatske nacionalnosti i problem je zbog takvih šta Pupovac i slični Plenković to shvaćaju kao da je to napad na nacionalne manjine. A ne, to je izgovor. Ako Milorad Pupovac nije saborski zastupnik, Furio Radin, propaće Hrvatska. Kao nema, neće više sunce, sad kad bio drug Tito. Posle njezi nema više Hrvatske, nema više Evrope, nema ničega. Prema tome, to je jedna laž i to je jedna destrukcija. Ja mislim da treba prilagoditi zakonodavstvo, da je pravično i da bude u Saboru volja naroda, a ne da bude preslagivanje žetončići. Slažem se, to nije u interesu nikoga, ni Hrvata, ni Srba, ni bilo koga druga. Ti si nedavno sada imaš ponovno problema sa gospodinom Mesićem. Nikako da on tebi oprosti vama iz Mosta što ste mu ukinuli ured. Pa, evo, dočekalo me jedno od bezbrojnih kaznenih prijava koje sam dobio, uglavnom kad sam ili bio na strani ljudi branio njihova prava, pa ja sam bio i zalagao sam se kao što sam za ukidanje županija, tako sam za ukidanje bivšeg ureda bivšeg predsjednika, jer je to stvarno bila nepotrebna, poglavito ako se radi o Stjepanu Mešiću, koji je krivokletnik i koji je elementarna nepogoda hrvatskoga naroda. To si izjavio sve o njemu jesam, i onda to on tužio. Jesam i on me tužio preko odvjetnika gospodina Čede Prodanovića i ja je čekan proces, ja sam sad zatražio. Imaš dokaze za ono što si govorio? Pa da kako nema dokaze, mislim, najprije treba kazati gdje su čekovi. Mislim da nas ne tuži sad emisiju. Ja ću govoriti, gdje su čekovi, gdje su ovi čekovi koje je dobio u Australiji, kad je pio ustaške pisme, kad smo trebali najveću u Australiji, ljudi smo dali čekove i tada je bio kao jedan veći nacionalista na ustaštvo se poziva. Dok danas odao po partizanskim spomenicima i glumio nekog salonskog partizana, nemam pojma šta je jedno na uvijek, je u biti bio onaj koji je dilio narod kada nije trebalo dijeliti. U Domovinskom ratu nije trebalo dijeliti narod, trebalo je narod spojiti kao jedinstven korpus u obranu od velikosrpsko-četničke agresije. Stipe Mesić je i tada radio u interesu, protiv interesa Republike Hrvatske, a naravno da imamo mi bezbroj tu poglavito što tiče svjedočenja u Hagu, gdje se jer govori da je on bio u nekakvom slučaju dok Manović nije, nego je bio svjedok tužiteljstva protiv Republike Hrvatske. To je nemoguće da u nekoj drugoj državi takav lik bude predsjednik jedne države. Pa je pustio novinare u ured predsjednika bez da je da, i to ratne dokumentacije, mislim. Odnosno selektivno. Onda nije skinio, kvalifikacije sa ovih dokumenata slaje na šlepere u Hag, tamo da bi se dovorio Karle den Ponte i ostalim činovnicima koji su proglanali Domovinski rat, generale i branitelje Domovinskog rata i najveće vrijednosti Republike Hrvatske koja je nastala na Domovinskom ratu. Ali ono što, dakle, ti si rekao da ove sve stvari za koje... Nikada neću oprostiti ured. Ja sam to pokrenio, Most je prihvatio i ja sam ponosan na to što sam ukinio ured Stipe Mešiću i stojim iza toga da je Stipe Mešić krivokletnik i elementarna nepogoda hrvatskog naroda. Ali, dobro, to, ti si rekao da imaš za to dokaze i da ćeš to dokazati na sudu. Ja sam htjela samo podsjetiti, sad smo razgovarali o manjinama, da je upravo gospodin Mesić bio taj koji je vrijeđao Srbe u onoj fazi u kojoj je smatrao da ih smije vrijeđati i da je, ako se sjećamo one njegove izjave, da su... Da ponesu ono što je na opancima prošli. Tako, na opancima, da ponesu ono što su i donijeli srpsku zemlju. I sad je jedan od zaštićenih manjina, sad je on jedan put... nekakav, ne znam sad, ne vidim, ja više fašista, sve on antifašist, protiv nas fašista, ali ja ne vidim fašista u Republici Hrvatskoj, osim ljude slobodno misleće koji se različito razmišljaju jedne od njega i Bogu hvala da ima različiti mišljenje. Pa za to si se borio u ratu. Tako je, apsolutno, i ja mislim da u ovom trenutku treba pozvati poglavito mlade ljude, jer 2/3 Hrvatske su prazne, mi samo u nekoliko posljednjih godina imamo najveći problem, doznake iz inozemstva su narasle preko 6% od naših iseljenih mladih ljudi koji šalju svojim roditeljima da se sad ova vlada hvali sa gospodarskim rastom. A to su stvari milijarde koje... Obitelji nemamo radne snage, imamo neuzorano 710.000 hektara neobrađenog zemljišta, što je žalosno. Nikad nismo imali veći uvoz, a nikad nismo davali više poticaja. Ti se zalažeš i Most se zalaže za to, ne za moratorij na kupovinu poljoprivrednog zemljišta, već da se zabrani kupovina. Apsolutno, ja mislim da je to, ako ima pravo... Stranci ne mogu kupovati poljoprivredno zemljište. U Hrvatskoj, ako to ima pravo jedna članica, bez obzira što je ona imala obavezu ugovornu, to je Mađarska, jer Hrvat ne može, pravna i fizička osoba u Mađarskoj, kupiti poljoprivredno zemljište, ne vidi niti jedan razlog zbog čega
mi, Hrvatska, ne bi zaštitila svoj nacionalni resurs, kao što trebaju vode koju smo inicijativu pokrenuli, ući u Ustav i biti zaštićene i pitke vode i pravo svakog čovjeka, ljudsko pravo, tako treba zaštiti poljoprivredno zemljište, proglasiti isključivi gospodarski pojas. To a koji je plan vlade... sa poljoprivrednim zemljištem onda? U redu, zabrani se da ga stranci mi kupaju, što ćemo onda? Mi imamo jedan problem, u biti, kad kažemo 2/3 ljudi je selo iz Republike Hrvatske. Ja dolazim primjer Sinja. Tako vam je slično i u Petrovom polju u Drnišu, tako vam je slično u Vrgorcu, tako vam je u zaleđu Zadra, tako vam je u Šibeniku, u Lici, mislim u cijeloj Republici Hrvatskoj. Mi smo najmanje sredstava povukli iz EU fondova po pitanju navodnjavanja. Mi imamo samo u Dalmaciji 200.000 hektara neobrađenog poljoprivrednog zemljišta, od kojega bi mogle hraniti 11 miliona ljudi. A u sred sezone, to je korona kriza ova govorila, ali ja kad sam upozoravao na ovaj problem, da su govorili da sam ja čoban, ne znam koja sva imena, ali to je nebitno, ja sam ponosan na to. Znači, mi u krizi smo tek otvorili oči da je sad tek počeo Andrej Plenković i ministar Marić govoriti ono što sam govorio ima 5 godina. Ja kad sad slušam njih, kada slušam sebe, ali sad je predizborno vrijeme, pa on to šalju. Znači, moramo jednostavno. Mi imamo jedan problem uvoznih lobija i štetočina unutar ministarstava i drugi je problem poticaj. Ja znam da u Kamešnici dinar su dali za održavanje pašnjaka, ne svima, ali već ima u našoj Dalmaciji, ljudima koji ne znaju kako krava izgleda, a primaju poticaje iz EU fondova. Znači, imaju poticaj i to je milijar. A ljudi koji se bave stočarstvom i žive tu ne mogu dobiti poticaj. A zašto ne mogu? Zato je sustav tako postavljen? Sustav, korupcija i kriminal. Da. To je vidljivo. To je slično kao što je slučaj ovih vjetroelektrana, gdje je izravan udar. Mi smo bili protiv, ja uvijek govorim, nisam protiv vjetroelektrana, nisam protiv napretka. Ali protiv korupcije u vjetroelektranu. Ali sam protiv toga da bude to na štetu moga naroda, koji nije omogućeno mladoj djeci da imaju vrtić. Znači, u mojoj Zagori svake godine se ugasi po nekoliko desetina osnovnih škola. Znači, ne čuje se više dječji plać. U nas još poneki plać čuje, ali to je na autobusnom kolodvoru, kako baka ili djed ispraća svoje sinove, unuke i tako. I to je katastrofa. Ja taj jauk osjećam, jer ja dol živim. Ja zaista molim Boga da ljudi ostanu na tom području i da će doći napokon neko pametan reći da moramo najprije zasukati rukave, navodniti naša sinjska polja, sinjsko, drniško, naše oranice zaorati. Jer mi imamo mogućnost proizvodnje hrane samo u Dalmaciji, bez Slavonije. Da, koliko tek za Slavoniju? Za 11 milijuna ljudi, pa dok u sezone uvozimo pomidore iz Italije, sada iz Srbije, krastavice, ovdje sve iz Srbije. A naši ljudi imamo jedan primjer. Kaštelanski plastenici, staklenici, su nagrađivani u proizvodnji salate kao najbolji proizvod ono. To je uništeno. I onaj čovjek koji se želi sabaviti, koji zapošljava ljude, grad ga bojkotira i blokira. Znači, kaštelanski plastenici, ali nekome palo na pamet da to treba preurediti u građevinsko zemljište. A on su bili najveći izvoznik salate i ti nekakvi portalski kultura. Znači, mi u Republici Hrvatskoj imamo uvozni lobi i štetočine unutar ministarstava. Ja sam davao zakonske inicijative da bi potakao domaću proizvodnju. Primjera, ja sam zabranio uvoza, prijevoza, sadnje GMO-a. Zašto? Zato što se time izravno pogoduje velikim korporacijama na štetu domaće proizvodnje. Mi nismo održivi, mi moramo poticati domaćeg poljoprivrednika, seljaka, po kilogramu ili po komadu. Znači, mi moramo i na taj način će ostati ljudi živi na tim područjima. Naravno, jer će isplatiti. A ne naš poljoprivrednik i stočar ide sad u, ne znam, poljoprivrednik ide obrađivati u Irsku tuđe njive, a naše zapuštene. Ali ne samo to, mi na kraju onda ono što se proizvede, pšenica koja se proizvede, na kraju se izvozi kao uvozimo pšenica. Pecivo. A mi uvozimo mi peciva. Peciva. To je strašno, umjesto da našu pšenicu mi ovdje prerađujemo i onda ju izvozimo u tjeste, kao tjesteninu, peciva, mislim. Mi najviše uvozimo peciva da. Od naše izvezene pšenice. Tako isto u šumama. Mi izvozimo balvane u Gorskom kotaru gdje smo imali pilane, sirovinu, sve imamo ljude, mjesto, gdje smo imali tada i ljude. A sada tu sirovinu izvozimo kao balvan u Italiju, za njom idu ljudi, a nama se vraća kao dodatna vrijednost u Hrvatsku i mi kupujemo našu sirovinu, našu snagu. Tako vam je i sa brodogradilištima. Mi smo imali od najkvalitetnijih varioca do inženjera, projektanata u brodogradnji.
Sad su ti ljudi otišli u Koreju, u Njemačku, ne znam gdje, najkvalitetniji ljudi, mi nemamo brodogradnju. Znači, ciljano se sustavno urušaje, znači ono što je kvalitetno, zbog toga imamo jednu opasnost. I nedavno je Svjetska banka objavila da će najteže izaći iz ove krize, korona krize, one države koje imaju od doznaka veći postotak priljeva u BDP-u. To je znači Hrvatska. To je što je prikazano u Hrvatskoj narodnoj banci 6%. Koliko ljudi naše donesu novčanice svojim obitelji, što je legalno, naravno, da bi preživile. Prema tome, i ovo je jedan od razloga, ona inicijativa koju je pokrenula Vi narod odlučuje, da je ona pogodila u srce. Pa da. Znači, sad te ljude koji nisu imali stranačku iskaznicu HDZ-a, SDP-a, koji se nisu mogli zaposliti u županije, u njeve tvorevne faraonske, koji su iselili, nemaju pravo glasa. Sad ti ljudi, sad samo oni koji su imali stranu. Znači, mi nismo omogućili tim ljudima da, glase. Da glasaju. I HDZ i SDP. Isto kao kod GMO-a. I HDZ i SDP. Nažalost, i suverenisti. Nažalost, meni je to žao što je to tako, ali nažalost. Ja volio da je drugačije. Mi smo brojna pitanja otvarali koja su tiču života naših građana. Od isključivo, gospodine, rekao sam, naše ribare. Ja sam prije nekoliko dana bio u jednog ribara i zaista čovjek sa svojom obitelj se muči i trudi. Međutim, ima područje gdje naši ribar ne smiju loviti, mogu talijanski imaju dozvolu. Oni branaju doslovno naše podmorje. I kad smo mi tražili da se proglasi isključivi gospodarski pojas, to je naše pravo, premijer Plenković je rekao da je to dobar odnos sa Tajanijom, sa ne znam, Tajani koji svojata Dalmaciju, Istru. Pa nema veze, ali dobar odnos je super. Pa ja, nije dobar odnos. Nije dobar odnos kad te neko iskorištava. Dobar odnos za mene pobrana moj Jadran. Mislim, da umera Jadran uništi. Je. Znači, mi, ne znam zbog čega se to nama sad događa. Ja jesam osobno imam suverenističke stavove, jer smatram da država, kao i svaka obitelj, mora biti najprije samodostatna. Tako je. Hrvatska to nije, a imamo uvjete. I to se sad sve pokazalo u stvari, ovo što kažeš. I to se ono što sam govorio predlagao, sam pokazalo. Zadnje godine, sad se u korona krizi sve se pokazalo. I sada Plenković tu, i premijer Plenković, i ministar Marca, i slušan, oni točno citiraju mene. A tada sam bio, to su moje tlapnje, to je bilo. Ali sad, sve, okay. Sad se sve vidi, sad svi sve vide. Ali dobro. Gledaj, oni ne žive stvarnost. To su ljudi... To je oni doista paralelni sustav. Oni su... Da. Znaju nekoliko jezika, vjerojatno, ali uvijek su živjeli po staklenim zvonima, da je Jugoslavija. To je sve iz Budimira Lončara, inkubatora. Sve što vodi državu, to je on. Sastavio ministarstvo vanjskih poslova sa Matom Grančom i to je to. Nažalost, to je tako i on će upravljati, još dugo će on upravljati, jer on ne vide taj narod kako ja uče, kako plače. Jer ti vapaj toga naroda on ne osjećaju. Ja vidim kako stari ljudi ostaju sami u svojim kućama. Ili ja dol živim i ostaću živi do kraja svoga života, a njih to nije briga. Dobro, ali ovaj narod nije samo ne jauče i ne plaće, ovo je snažan narod. Ovaj narod koji svašta može. I tako da ja se uzdam u to da... Ostali smo mi i protiv Turaka. Pa da. Mi Sinjani smo ponosni na te bitke, pogledajte mi protiv Otomanskog carstva, mi smo ponosni, ali vjerujte mi da razmjeri, da je žalostno da u Republici Hrvatskoj, kad smo došli do samostalne Republike Hrvatske, razmjeri iseljavanja su puno veći nego kad su bili najveći okupatori, što je katastrofalno i što narod mora stvarno progledati. I zaista Hrvatski sabor mora biti tijelo, zato treba referendumska cijena, predstavnika ljudi, a ne žetončića i preslagivača i lažni oni koji obmanjuju ljude, mislim, katastrofa. Mislim, ja sam bio najaktivniji saborski zastupnik. Najviše sam dao amandmana. Danas kad smo ulazili u studio, evo tu te vani gospođa zaustavila i rekla da si ti njen najdraži zastupnik, da si najaktivniji bio. Dakle, ljudi su to prepoznali. To je meni lakše brime. Zašto? To je teret koji ja sa sebe, ja da i ne budem saborski zastupnik. Ja ću iznad se... Stvarat ćeš još veći nered. Ne, slušaj. Slušaj, ja znam da sam 100% odradio svoj mandat. Da. Znači, da sam dao sve o sebe, mogu i više, jel? Dao sam sve o sebe da se konzultiram i oko svih pitanja i tema koje se otvorio, oko telekomunikacija, teleoperatera, pogodovanja teleoperaterima, voda, zaštite okoliša, zdravstvenih usluga, poglavito na ovim područjima, brdsko-planinskim nerazvijenim područjima. Prema tome, ja sam obični čovjek, imam srednju školu, uvati me rat mlada. I tu se nepravdu osjetio kad sam vidio kad završio rat šta se događa, nisam mogao vjerovati
mislim, dugo sam bio u vojsku, 18 godina. Ti si ušao odmah u vojsku, javi se u stvari u rezervni sastav policije s 19 godina. Da. I onda si nakon toga ušao u 126. i onda u 4. gardijsku. Do 2007. godine. I onda znači, si bio... Ja sam 17 godina bio vojnik. Profesionalni. I bilo mi je čast, sam dio generacije koja je doživjela hrvatsku slobodu i domovinski rat je stvarno za mene temelj hrvatske države, moderne države i smatram da mi je to, ponosan sam. Da to dobro kaže Zlatko Hasanbegović, da je temelj hrvatske države domovinski rat, jel pa tako? Temelj, pa to svak će razuman kazati da je domovinski rat, ja mislim, to je i stav Mosta nezavisnih lista, temelj moderne države, hrvatske države je domovinski rat i na tome trebamo graditi svoju budućnost. Vidjeli smo što možemo kad smo složni, na koji način smo se oslobodili u krvi, nažalost, puno je ljudi i mojih suboraca dalo svoje živote, svoje zdravlje i očekujem da će narod napokon, gledaj, ja vjerujem da je narod se zbunjen. Poglavito ove korona krize, poglavito opterećen neimaštinom. Stalno ih se plaši na jedan način. Ne smije vas biti strah. Ne mora se opterećivati ako nemate isključivo HDZ-u, pogledajte vi mladi, SDP-u iskaznicu. Probudite se, izađite na izbore, priključite se, aktivirajte se politički. Ne treba biti to u Mostu, ne treba to, ne znam, imate široki spektar stranaka. Možete, ja sam imao lokalne inicijative, ja sam imao nezavisne svoje liste da bi pokušala se. Znači, samo se angažirajte, jer mi s godinama jednostavno ćemo pomalo morati se povlačiti, a nove ljude uvoditi. Znači, vi imate obavezu. Društvenog aktivizma. Mi svi moramo na neki način ili kroz aktivizam ili kroz političko djelovanje, ali to je isto u biti, to je simbioza, moramo se boriti za ustanak i mijenjati stvari. Inače, ja ne znam kako drugačije. Ali ti si, dakle, kad govoriš o aktivizmu, ti si, dakle, nakon, prvo, htjela bi te podsjetiti na vrijeme kad si bio alkarski momak, tada si u stvari, ti si se stalno bunio, protestirao si, prosvjedovao si za Norca, protiv, dakle, suđenja Norcu, onda si se bunio protiv suđenja Gotovini, dakle, stajao si uz te ljude koji su bili u ratu i onda si jednom, da je nam malo to ispričao, o toj ploči koja se dva put postavljala u Sinju za alkarski dom. Ja sam, kad je bio slučaj oko generala Norca, u Hibernji naloga bio radio tada kao djelatni časnik 4. brigade u Kninu i nisam mogao vjerovati da je toliki udar bio na domovinski rat. Niko ne mora opravdati bilo kakav zločin. Ne, pa to, ali udar na domovinski jasni, rat preko i najistaknutijih svaki ratni zločin je neprihvatljiv, to znamo. Koji su obranili Republiku Hrvatsku, znači koji su obranili Republiku Hrvatsku od Gotovine, Norca, svih Praljka, generala, da ne spominjemo svi koji su bili. To je bio jedan udar koji u mene tada još uvijek mladom čovku, ja sam s drugog godišta, to je bilo 2001. izazvalo veliki poriv ljutnje, bijesa. Ja sam tu beskompromisno stao iza hrvatskih generala i hrvatskih branitelja, još kao aktivni djelatni časnik, bez obzira se ugrožava sada svoju egzistenciju, tada sam imao već dvoje djece, i suprugu koja nije radila. Ali to je manji problem. Međutim, ogroman je problem što politika je pokazatelj, politika je u biti, ovaj slučaj ste vi rekli u Valci. Znači, Ante Gotovina je bio za slanike. To je bilo prvog predsjednika doktora Tuđmana 1999. godine. 1999. I on je dočekan sa najvećim počastima. Tako. I on je postavio ploču na Alkarske dvore za početak izgradnje Alkarskih dvora koji su prekrasni. Predivni su, a ti si bio tada momak. Slušajte, ja sam bio momak. Tako je. Prva godina. Da. Tada još bi bio, zadnja godina, mislim, general Norac je bio Alkarski vojvoda. Da bi 2007. u predkampanji ti isti ljudi koji su bili uz Gotovinu kada se ploča stavljala, skinuli tu ploču Gotovinu i sakrili, da bi omogućili da se Sanader postavi kamen temeljac. I ja sam se tu žestoko usprostivio, došao nisam ti obući, tada sam rekao, možda i teške riječi, veleizdajniče, Ante Gotovina, mislim tada, jel, pun poriva, i nisam znači to tako medijski odjeknuo, ali odjeknulo. I to je nekakav prvi korak, nekako moj u eteru. Ali na ovome primjeru, dok je Ante Gotovina u Hagu, Ivo Sanader je, znači, postavlja istu stvar. Još drugi put istu ploču. Ne, istu stvar. I zamislite slučajnost, evo prije nekoliko dana bio sam na kavu sa generalom, prije dva dana bio sam sa generalom Gotovinom na kavu u Sinju. Kad izašao iz Haga,
general Gotovina. Ti isti ljudi koji sakrili njegovu ploču, koji su mene uviravali preko medija, govorili da nema te ploče, zabranjeno me sudjelovalci, su vratili tu ploču, bit će starija od otešta, i to uljepšanu, i dali i proglasili Antu Gotovinu, ti isti koji su mene potrali, proglasili Antu Gotovinu počasnim članom Viteškog alkarskog društva. Da. Ja ne volim pričati od alci ružno, alka simbolizira ono što je doktor Tužman i rekao 1991. godine kad bio prvi put u Sinju na Sinjskoj alci, simbolizira opstanak ljudi na ovim područjima. Mi tu njegujemo, mi trčemo alku u čast pobjede naših pradjedova koji su ostavili to u amanet nama u statutu, čast pobjede naših pradjedova u zagovor čudotvorne Gospe Sinjske. I to je za mene svetinja kao alka. Međutim, ovi ljudski... Ali zato ju treba i poštivati. Ali ovi, tako, ali ovi ljudski... To mi je nevjerojatno da to su meni ljudi koji ja sve poznajem i ja opraštam svim ljudima. Ja sam prije svega mali vjernik, danas sam rekao, nisam veliki, ja nisam kao neki u saboru, najveći su vjernici, ne znam šta. Ja sam obični čovjek, mali vjernik, opraštan ljudima, ali to se ne smije događati. Pa naravno, ne smijemo iskrivljivati istinitost, svoje. Dok je Gotovina u Hagu, vi ga pljujete, sakrivate ono što je prvi predsjednik bio zaslanik njegov kao general, jel? U isto vrijeme kad izlazi iz Haga, da bi to Sanader otvorio, nije tada, mislim, ne volim sad ni o Sanaderu, bez ovdje sam bio njegov protivnik, u isto vrijeme Kezeša iz Haga, ti isti ljudi mu daju nagrade, slikaju se, naslikavaju se i tako. Da, to je... Gledajte, to u mladom čovjeku koji je bio revolucionaran, pogotovo kad je bio taj nekakav domovinski rat, osjeća se potrebu stati u obranu Republike Hrvatske na stotine tisuća hrvatskih patriota, ljudi je stalo. I kad to vidite, mislim, to je razočarenje i to nam ne smije biti primjer. Sinjska alka i slične institucije koje njeguju kulturu, pobjednički duh, slobodarstvo, našu vjeru, našu sve ono što jesmo. Na sve što smo postigli. To što sve jesmo, ne smije se s tim institucijama na taj način igrati. Ne smije se igrati. Niti je alka HDZ-ova, niti SDP-ova, niti Mira Bulja. Alka mora biti narodna i ona treba tako ostati. Ali ti si odrasao, dakle ti se rodio u malom mjestu kraj Sinja, odmah selo do Sinja, Suhač. U Suhaču. Suhač mi kažemo. Da, Suhač, kraj Sinja. Imaš dvije sestre, je li tako? Tvoja jedna sestra je vjeroučiteljica, druga Franka je učiteljica. Uvijek kažeš da je Franka, da je ova koja je vjeroučiteljica, bi bila bolja za politiku nego ti. To mi svaki put kad se vidimo mi to kažeš. Moja Franka ima talenat, ona ne želi biti aktivna u policiji, ali... Ali tebe pomaže. Ali dobro, ona to, mislim, pomaže. Podržava, apsolutno, ali teško je mene kontrolirati, ali ja sam takav kakav jesam i ne želim se mijenjati u smislu da ne mijenjati. Pa ljudima se sviđaš, mora mijenjati, ali ne želim se prikazivati drugačije nego što jesam. Pa da, ja sam čovjek, završio srednju školu, nikad nisam mislio da ću biti u saboru, natrali su me moji susjedi da idem za mjesni odbor, nisam uopće znao kako prikupiti to kasnije za vijećnika. Znači, više me je gonio taj aktivizam, prosvjedi za naša radnička prava, radnica Dalmatinke, radnika autoprijevoza, ekološke aktivnosti, naše rodilište Sinjsko, to je moj Cetinje. Evo, nedavno je jedna suluda odluka, također taj aktivizam je proradio mene, iz Vrgorca su htjeli provoditi u Cetinje, prevoziti smeće sa istog komunalnog odlagališta u Sinj, 120 km sam stavio ispred kamiona, nisam dao još, nisu ga odložili. Znači, ta nepravda na mene djeluje, ali me pogađa još više sad kao saborskog zastupnika, jer znam da percepcija ljudi prema političarima, ja sam sad u kožu političara, ja donosim odluke, ja sam odgovoran, ne mogu ja skinuti sa sebe dio odgovornosti, naravno, jedinka, ili moja grupacija s kojim sad nismo presudni bili, ali nosimo dio tereta i odgovornosti i taj teret me još više nagoni da moram još više raditi, brinuti, biti na terenu s ljudima, naravno i u saboru. Ti si, rekli su mi da su tebe zvali pošten. Je. Pa ja sam kao mali, znači, meni je otac bio radnik u tvornici Sinjskog Dalmatinka, transportni radnik, a majka je bila domaćica, imala je nas troje djeci, tako da smo držali blago, stoku, a bili smo blizu grada i tako da sam svako jutro kad bi išao u školu nosio mlijeko, preko dana bi čuva krave, ono. Ja sam blizu Sinja, znate, Suhač je prekrasno mjesto, kao i sva sela oko Sinja, ali ja sam znao uteći do sinjskog bazena, zavezati kravu da bi se okupao u bazenu i vratio se.
Tako da bi jutro nosio mlijeko, prije škole podijelio da su bili stakleni, oni stakleni pod suni, za školu bi pokupio, tako da me ljudi uglavnom poznavaju ti i sad se još žive te gospođe i njihova djeca sad u Zagrebu koji pa sam nosio mlijeko i pa meni kažu dobro je bilo mlijeko. Pa da, ali, to i, ali i poznaješ ovo. I tako kad, je se živo, dobro gledajte, više moja majka i mi kao obitelj, imamo smo 3-4 krave i druge vrt, stoke da. I druge stoke svega i mi smo od toga bolje živjeli nego od plaće koja je bila transportnog radnika tada, moga oca. Radili smo po bauštali, navikli smo se raditi. Do 18. godine ja nisam bio na moru. Mislim, to je malo čudno, ja živim 30 km, nego smo morali cijelo lito raditi. Da nije sinjskoga bazena, da nije Cetine, ne znam ni plivat, baš bi bio pravi ulaj. Ali ja sam ponosan. Ali naučio si se plivat. Da kaže Hasanbegović, morlac je on svako zna, malo sam mar uvjeti. Ali s druge strane si naučio puno toga o zemlji i o ljudima i da. Kad govoriš o Zagori i o narodu našem, vidi se da ti taj život poznaješ i da znaš da taj život je dobar, da ljudi dolje mogu dobro živjeti ako im se pomogne, ako im se omogući da to... Pa zato me to i boli Zagora moja i Zaleđe, govorimo o Hercegovini, je bio izvor najveći ljudskog potencijala, znači to su bile brojne obitelji i s tim se popunjavalo naša slabije, znači pronatalitetna područja gdje nije bilo uopće ljudi demokratskih zbili. Pa dobro, čak Evropu smo mi naseljavali s isti područja. Sad jednom se dogodilo da je sve prazno. Da, strašno. Ali uvjeti su prekrasni. Evo samo moj cetinski kraj, Hercegovinu kao den, naše zakoje, ne smijemo zaboraviti Bosnu i Hercegovinu, Hrvate, to je naša zemlja, koji također iseljavaju, mi gubimo teritoriju. Naša zemlja, ali tamo jer nije naši samo država, ljudi, tako je to, mislim, da, naša u smislu, to da, žive da. Hrvati, jel? Tako je. Mogu on sad prikazati kako želi, ali je činjenica da je to zemlja i Hrvata. Pa tako je. Mogu on gorsta oće. I mi ne smijemo dignuti, kako u Zagore, dignuti ruke od tog područja, jer nije samo država teritoriji, nego ljude. Naravno. Znači, sad imamo sad ta prazna područja, ali vjerujte mi da su ta područja prekrasna uz određene projekte. I da se projekte, mogu naseliti. Uz određene projekte koja se mogu naseliti vrlo jednostavno. Da. Mi sa nekoliko poveznica, evo, Račva Drvenik da je povezat na Vrgorac, od Ravinika, tunel napraviti, ovo zaleđe Hercegovine bilo, ili Imotsku poveza sa Zagvozdom i Hercegovinu. Vamo moj cetinski kraj, vamo Drniš Knin, povezati samo s brzom cestom, mi postavimo predgrađe Sinj Splita, Hvar bi bio u blizini samoga s Hercegovine, zašto? Ali to ne žele naše napraviti te projekte, a uvijek ih obećavaju. I to je problem. Previše obećanja. Znači, koliko on mogu obećati, niko ne mora ispuniti. Ali uvijek isto. Kao da su kasetu progucali onu staru, pa svako 4 godine ponavljaju, uvijek repriza. Tako da imamo prvo čak sad postavlja ta kamenja obećanka njima. Evo, prije 3 godine sam se kandidirao za župana. I onda je... Gdje? Onda, u Splitsko-dalmatinskoj županiji. Da. I sad je nastala panika nekakva. I on se brže sjednicu vladi u Splitu. 2 milijarde kuna kao projekata Splitu. U 3 godine Znači, prošle 3 godine do sada 2 milijarde kuna, 0 kuna. Svi projekti, ja mogu sve nabrojiti. Osim što ponavljaju sa opet istu priču. Brza cesta Kukuzovac, Križice do Sinja, brza cesta Zagvozd, Imotski, brza cesta. Uvijek ista priča. I zato narod molim da ne nasjeda. Zašto? Jer taj narod zaslužuje te projekte. Zaslužuje, pa to plaćaju svojim novcem. Ne daje to Plenkovo sa prizbora, evo ga, pa nosi traku, ni Miro Bulj. Da, razumijem. Pa to je obaveza da ostanu ti ljudi na tome području. Jer ako brza cesta poveziva Žile Kucavice, moj cetinski kraj za opstanak ljudi na tom području, onda je obaveza države to napraviti. Jer samo Cetina daje 40% hidroenergije Republike Hrvatske. Znači 40%. Pa da. Znači, onda imamo nekakvu obavezu prema tome području da opstane, da navodnimo to Sinjsko polje. Pa mi smo najmanje sredstava povukli iz EU fondova i to poglavito navodnjavanje. Ali ti si se isto tako si iznio u javnost aferu koja je bila povezana sa gospođom Pejčinović-Burić, koja je tada bila državna tajnica za ministricu vanjskih poslova. Danas je, dakle, predsjednica na razini Vijeća Europe. Dakle, o čemu se tu radilo? Dakle, njezin suprug je... Vlasnik projekta Visviva, termoelektrana Peruča koji je štetan, jezero Peruča, rijeka Cetina je u biti, jezero Peruča je najveći bazen pitke vode u Europi, jedan od najvećih. Cetina sama po sebi znamo šta predstavlja, to je isto pitka čista voda i to područje Zagore trebamo zaštitu tih štetnih projekata, termoelektrana, centra za gospodarenje otpadom gore u Lečevici, koja će, zato treba podhitno donijeti zakon o vode ustav i pod to nanjeno nus vode ustav i zakon o kršu i zakon o
očuvanju rijeka od izvora do ušća, jer na ovaj način mi ćemo izgubiti taj najvažniji resurs 21. stoljeća. Da, ona je upravo bila direktno dakle, sukobu interesa. Pičinović Burić, ona je nagrađena sa ovom titulom dok je došla, ona je bila i savjetnica jedno vrijeme i trudila je se govoriti šta manje hrvatski malome slobe gospodinu Dačiću. Ja sam to u Saboru upozorio da je to sukob interesa, ta je bila tajnica i taj projekt, Bogu hvala, tada me i gospođa Dalču malo da, sjećam se, odmah skoro zibatine dobio, jel? Počeo li me žene tući, kako ću se vrat kuću si? Ali imaš ti doma tri sina, tako da imat će tebe ko braniti i od sestara i od žene. Dobro, tu je samo reakcija gospođe Dalč tada bila da je, zanimljiva reakcija, da je priznala u biti, odakle ide cijela priča i to je činjenica. Tako vam je i s energetikom, mislim, samo ove vjetroelektrane, kao vidite, mi smo bili protiv toga. Ali ova razina korupcije... To je korupcija, znači, evo, samo mjesto uvi pozdravio, evo ja, mislim, Miro Bulj, u razgovoru sa ljudima koji to kuže, pa dopalo mene. Ja sam 100 puta rekao da ste vi, gospoda, radili svoj posao, bivši ministar financija, unutra su, svi sve znaju, a sve se raspalo. Da ste vi radili svoj posao, ja ne bio sigurno saborski zastupnik, ne bio mi predsjednik mjesnog odbora, ja sam ipak bio 20 godina profesionalni vojnik, nešto manje, imao drugih obaveza. Međutim, nepravda je te natrala i taj poriv koji smo mislili u Domovinskom ratu kad smo sanjali tu državu, da ćemo mijenjati stvar. Evo, nažalost, jednostavno, ti političari smo natrali da se borim i pozivam i drugi. Evo, i još mi je drago što se uključuju i ljudi koji su bili u Domovinskom ratu, kao na primjer u 10. izbornoj jedinici legenda Domovinskog rata, jedno legendi 4. gardijske brigade, Ivica Kukavica je na liste. I takvi ljudi se isto treba da uđu sa svojim autoritetom na političku scenu kako bi privukli i mlade ljude da prinesu taj elan i energiju koju su imali u Domovinskom ratu. A ti si sad, u stvari trebao i otići u mirovinu sa 37 godina, je li tako? Dobro. Kao branitelj, kao čovjek koji je dakle, od svoje 19. godine se borio, prošao sva ratišta dok nismo oslobodili Hrvatsku. Šta ti misliš o tom modelu koji je bio napravljen? Samo što još gledajte... Ja mislim da treba odabrati dati mogućnost, mogućnost hrvatskim braniteljima da odaberu i profesionalnu karijeru ili recimo prekvalifikaciju ili profesionalnu karijeru, međutim šta se dogodilo iza rata? Pogledajte iza rata. Ljudi su se vratili na svoj posao i tamo bi došli nemaju radnog mjesta. To su bile strašne frustracije. Da, jedna trećina industrije je bila uništena. Ne, i to su bile strašne frustracije. A kriminalna hobotnica ostavila te ljude. Nažalost, mene je uvati Domovinski rat vrlo mladoga, proveo sam puno u vojci i otišao sam u mirovnu, ne da mirujem, nego da radim, da i dalje koliko god mogu da se borim za boljitak i ja ću to nastaviti raditi. Ali mislim da branitelje ne smijemo izolirati, ne smijemo ih proglašavati viškom. To je strašna frustracija, imamo sve više i više ubojstava, frustracija, to su naši heroji, hrvatski branitelji su naši heroji. Apsolutno. Ne smijemo ih ponižavati. Bilo koje što se događa, izrugivanja, podvale, ima tu i loših primjera, ne loših primjera u smislu da nego ima. Gledaj, svaki udar na hrvatske branitelje, ponižavanje Domovinskog rata, više bolje branitelje nego priče, recimo uhićenja, proganjanja, urušavanja sustava Domovinskog rata, nespominjanje, kada vidi udžbenicima, tu dosta mlađi ljudi, udžbenicima da djeca im se nauče, njihova djeca u školama nauče istinu Domovinskom ratu. Kako je izgledao stvarno Domovinski rat. To se frustrirajuće djeli na ljude i oni se osjećaju omalovaženi, jer su u Domovinskom ratu osjećali se kao oni koji su pobijedili i stvorili slobodu. I naravno, na tome treba gajiti buduće djece, budućnost i stvarati takve nove vrijednosti. Znači, ima tu stvari koje trebamo, koje ne smijemo povrijediti. Dostojanstvo ljudi koji su bili u Domovinskom ratu se ne smije vrijeđati. Slažem se i zahvalnost. Treba i sve države na svijetu to rade. Pa nemoguće da predsjednik Republike Amerike kaže američki. Ili ne znam čije, bilo koje druge, da reći da treba baciti ploču ili... Podignutu spomen ljudi koji su dali život za Hrvatsku. Kosovaca koji su dali život, ili da će doći, kao što je premijer Plenković, kao što je Milanović napravio, a premijer Plenković i Šaraf Ciger, koalicija su skidali, 3 mjeseca su raspravljali, Pupovac, Vrdoljak i Plenković, kad skin tu Šaraf Cigerom ploču, di je odnitne, to je 11 poginulih, ja mislim da te vrijednosti moramo... čuvati, na taj način to pogađa hrvatske branitelje i to utječe na njihovo zdravlje, naravno i
sve veći i veći broj ljudi koji, nažalost, dižu ruku na sebe, a bili su strašno hrabri i dati život za druge. Ti si osim što si se od, dakle, doista teško je pobrojati sve akcije u kojima si ti sudjelovao aktivističke na tvom području, a jedna je bila i borba za rodilište. Ti si mi rekao da je rodilište ima posebno značenje u Sinju. Ne, u svakom gradu ima, ali da u Sinju ima posebno značenje. Pa mi smo Sinjan ponosni, jel, baš zbog te Sinjske alke, jer uvijek je bilo da samo Sinjan mogu trčati alku. Samo onaj koji se rodi u Sinju. Tako, imamo iznimke, naravno, sada se vrijeme mijenja, ali tako je bilo, tako je se pratilo i mi smo ponosni na rađanje i Sinjsko rodilište je, baš zbog toga što je baš to područje bilo prebogato, mislim, ljudski potencijal su bili najveća vrijednost brojne obitelji, dolazi bile brojne obitelji, što se pomalo gubi, ali ne toliko koliko u drugim krajima u mome Sinju, ali u Cetinskoj kraju, Dalmatinskoj Zagorje je to katastrofalno, su razmjere. Ja mislim da je rodilište jedan od simbola Sinja, Sinjske alke, premda ga i dalje žele uništiti kako kroz sve mogući marketing i slično, ali ja se nadam da neće uspjeti. 2009. su ga zatvorili, ja sam prikupljanjem potpisa aktivnošću građana uz pomoć, ipak se bile nastavili rađati alkare. Neko je, pročitala sam negdje, jedan od tvojih sumještana rekao da si ti svima doveo asfalt do kuće osim sebi. Je. Pa dobro, šta ti na to kaže žena? Ja bi se moj muž Znajte, bunila. Kad se bavite ovim kao predsjednik mjesnog odbora, bilo je tu puno i sad ima, jel? To se uvijek ima sitnica, problema. I kad sam u Saboru, ja i sad znam da me zovnite za te sitne probleme, i sad sam predsjednik mjesnog odbora, pravda je to sad sve teško prati, ali uvijek imam tu volju, želim biti u svome selu gdje sam rođen. Mislim, prije svega sam trebao dovesti do svake druge kuće. U mom selu ima ljudi koji imaju široko i rasprostranjeno selo, u mom selu također ima ljudi srpske nacionalnosti, hrvatske nacionalnosti, tako da sa svima imam dobar odnos. Imamo Donji i Gornji Suvač, mislim, to je jedno malo, lipo mjesto, prekrasno mjesto, dobrih ljudi. Svako mjesto ima svoje probleme i nadam se da ćemo u budućnosti imati još više dice i što me veseli, puno dice sa selom. Puno mali djece. Super. Kada govorimo sada o aktualnoj situaciji, što ti očekuješ da ćeš moći doprinijeti u sljedećem mandatu u Saboru? Što je ono što ti želiš? U mome fokusu je, znači, evo što sam rekao, moja Dalmatinska Zagora, znači ta pronatalitetna politika, a ta politika je, znači, svako radno mjesto u Dalmatinskoj Zagori. Prije svega mi moramo tu misliti na gospodarstvenike i kod zakona koji je bio PR zakon ove vlade, aktualne, su predlagali određene zakone bez financijske omotnice. Mi moramo prije svega da u Dalmatinskoj Zagori, Lici, Dalmaciji koja je zaboravljena, moramo znati da ljude na tom području i radna mjesta moraju biti osigurani na način da nema poreza, da damo nekakav moratorij poduzetnicima ili minimalne poreze da bi uopće moglo otvoriti radna mjesta. Jer doli jednostavno više ljudi neće imati, ne radne snage. Ne misliš nakon ove sezone sada? Ma inače, ja mislim, to se govori inače. A stiče sad ovoga trenutka, doli je ogroman problem u ovome trenutku. Samo da nabranim što bi ja borio. Znači, što se borio. Znači, zaštita voda i dalje. Isključivi gospodarski pojas, zabrana prodaje poljoprivrednog zemljišta, zabrana GMO-a. Znači, to su nekakve ključne stvari i naravno neovisnost, energetska neovisnost, naše sunce, Hrvatska koristi samo 0,3% sunčeve energije, više Finska od nas koristi. Koja se ne zna kaj dan, kaj je noć. Tako da imamo, mislim, nevjerojatno, jer se pogoduje stranim investitorima koji 1,5 milijardi kuna godišnje iz naših džepova dobivaju subvencije, to je Vrdoljakov zakon koje je donio za vrijeme Milanovićeve vlade, a nastao je kroz Plenkovićevu vladu. Ali on kaže da se Hrvatska radom voli, kako je to rekao, geslo Vrdoljakovo glasi. Oni ti imaju strašno... Da se Hrvatska se voli radom. Mi smo kao, ja znam kako smo ne proglašavali socijalista, neki govori da sam, ja sam za radnike, neki govori da sam konzervativac, jer više ne znam šta sam, a u biti znam šta sam. Isključivo mi je bitan interes opstanka ljudi na tom području. Pa da. Čak svjetonazor tih ljudi na mom području i nacionalnost tih ljudi na mom području, to sve politički Hrvati, je najmanje bitna. I mi moramo sve zakone napraviti za čovjeka, ne raditi zakone za interesne skupine. Ako je radno mjesto u Dalmatinskoj Zagori nemoguće ostvariti, da moramo poduzetniku omogućiti da nema poreze nikako. Da nađe, tako, pomoći mu da on otvori. Da nema nikakve poreze, znači da nema nikakve, nego ima povoda, a svako radno mjesto poticati poduzetnika i radnika.
da bi, zašto bi neko došao iz Zagreba, zašto bi neko došao iz neke druge države uopće ulagati tu, ako ima radnu snagu na nekom drugom području gdje je puno bliže, ne znam, bolje prometnice, bolja povezanost, jeftinije mu je plasirati svoj proizvod. Pa mi smo vidjeli što je autocesta Zagreb-Split napravila. Da, evo, dakle, što, rekao si vode, dakle, šume, smanjenje naši poreza. Naši ključni gospodarski pojas, naše šume, znači, to je ona borba koju se bori i opstanak ljudi, poglavito u nerazvijenim područjima, gdje moramo omogućiti poduzetnicima i ljudima da to svako radno mjesto bude moratorij na poreze i davanje poduzetnika, ljudi koji se ili samo zapošljavaju. Jer ne možete imati iste uvjete na tim područjima. Pa primjera ću vam reći. Od 2000. godine Europsko vijeće u Barceloni je donijelo da odluku, to jest deklaraciju ili obavezujući ugovor, ne znam da nije ili deklaracija ili nekakva obavezujuća priča, ja znam da je deklaratorna, da do 2020. godine sva djeca, 90% djece na području Europske unije imaju mogućnost od 3. do 6. godine da imaju mogućnost pohađanja dječjeg vrtića. Ne dječjeg vrtića kao čuvat, nego kao, znači, da dječjeg... U nas ima jedna trećina općina koja ne mora omogućiti lokalnih samouprava za jedno dite dječji vrtić. Mi moramo imati besplatan vrtić. Slažim. Država mora pomoći lokalnim samoupravama. Mi moramo ukinuti županije kao protočni bojler pun kamenca, gdje bez stranačke iskaznice ne možete ništa napraviti. Mi taj novac moramo direktno plasirati lokalnim samoupravama na periferiji da opstanu ljudi na tim područjima. Znači, županije su problem. Ja znam, dragi ljudi, da su županije naziv starohrvatski. Međutim, trenutno su županije najveća kočnica razvoja Republike Hrvatske. Uz korupciju. To je korupcija. Samo u mojoj županiji, gdje je Kerum i Boban, oni samo dijele koncesije. Oni plaže svojim braći, dodjeljuju koncesije bez ikakvih kriterija i mjerila. To mladi ljudi vide i zbog toga odlaze. Pa kažu da ili ne vide perspektivu, znači, odlaze. Tako je. Znači, a gdje je slučaj Brač, mi se sad ne vraćam, ti ljudi više nisu. Ja sam to sve otvarao. Znači, postoji opasnost da ljudi zbog nepravde odu, a odlaze, prije svega zbog nepravde. Da, zbog toga što ne vidi jer da ne mogu uspjeti. Vidjeti da neko dođe sad jedan put, da sam sad župan i dam svom sinu jednom plažu, drugom drugu plažu, treću u središtu Splita. Ma naravno. Pa da prodaje žvake, on će biti milijone. Pa nekakvi kriteriji moraju postojati. Moraju postojati. Te županje treba ukinuti, jer one su biti kontrolor glasače mašinerije. Jer načelnik mora biti osnovno županu da bi dobio novac za projekat. A taj župan nema nikakvu odgovornost i obavezu. Pa da, nema odgovornosti. Samo je protočni boler. Samo ima kamenca, puno i sad koliko prođe. Da. Znači, to treba otkinuti. To je tako, da. To je tumor hrvatskog društva sa županije. Stara riš županije su, međutim, hrvatskoj ne trebaju. Regija ne, nego lokalne samouprave koje treba osnažiti. Regionalizacija, dakle, mora dovesti u opasnost. Imaćeš, očekuješ da ćeš imati pune ruke posla. Imam posla. Mislim, pogledajte, ja imam samo za moju Zagoru, za Liku, Zadarski, imamo problem. Mislim, ja u Zadru sam otvorao isto bezbroj pitanja, ja sam bio puno i na terenu. Ja bih rado da još o svemu vam popričao, međutim, nećemo stići, ali bi ipak za kraj rekla, ti imaš 3 sina, je li tako? Je. Evo pa, to, evo, reci nam koliko imaju godina, kako se zovu, imam, koliko, znači, si u braku. Dugo sam, znači, ja sam odmah posle rata, posle rata, ali u grubo mi reći. 96. godine sam ženio, 25. srebrna, super. Sa suprugom Jelenom. Da, tvog sina najstarijeg sam upoznala, on je volontirao za Narod odlučuje, prekrasan dečko koji je s kišobranom stajao. Je to ona slika koja je ostala. Da, sa kišobranom je stajao i skupljao potpise. Je taj pečat je dala ta slika upornosti ljudi za željom za promjenama. Kad mladi ljudi se žele na taj način na kiše prikuplja potpise, onda nema niko pravo i neće ko zaustaviti da se ostvari to pravo. I za nedelje neka ovi odmah razmišljaju, ne razmišljaju, nego će morati raspisati referendum. Tako će biti složena priča, da nećemo bez toga napraviti. I oni svi koji vrludaju, danas sam bio na sučeljavanju jednom, koji... Kogod vrluda, prestaće iza petku. Vidim da neće, mislim, sad nije ta emisija. Vidio sam danas na sučeljavanju da kolega koji aspirira biti na vlasti sa najvećom strankom, da već vrluda oko referenduma. Tu nema razgovora. To treba biti nulta točka. Uopće za razgovor, odmah raspisa referendum. Kao korektiv. Odmah raspisa referendum o izmjeni izbornog zakona. To je zato što je to narod zaslužio. 400.000 potpisa. Naravno da trebamo rasteret vrlo bitno referendum promijeniti zakon. Da trebalo čak raspisati što prije, ako neće biti mogućnosti unutar vlasti, ali
ili naći... Naći će se put da se postigne... Referendum. Ja ti želim puno uspjeha. Samo da nisam završio, samo sekundu. Da. Ja se pričavam Željka, znači Frano... Da, pa moramo sva tri reći. I Jozo i Neno, da ne bi bilo... Divna imena. Dragi gledatelji, hvala vam da ste bili danas sa nama. Podsjećam vas da zapratite naš YouTube kanal kako bi dobivali obavijesti o drugim emisijama. Evo, i do sljedeće prigode. Doviđenja.